Više od desetljeća Županijski zavod za javno zdravstvo organizira mjesec borbe protiv ovisnosti. Cilj upozorenja o problemima zlouporabe svih sredstava ovisnosti, ali i promicanja zdravog načina života. Naš mjesec borbe protiv ovisnosti se obilježava od negdje 2003. 2004. i svake godine nastojimo dodati neke nove aktivnosti, nastojimo dodati nešto novo u tom programu i uvijek ističemo da bi mi vrlo rado da to ne bude samo mjesec borbe protiv ovisnosti, nego da to bude cjelogodišnji pristup prevenciji ovisnosti i svim onim aktivnostima koji bi smanjili ovisnost na području naše županije. Programi su započeli već danas predavanjem o nasilju među vršnjacima, a održavat će se cijeli mjesec. Sutrašnju aktivnost organizira Udruga za promicanje kvaliteta života i održavanje mentalnog zdravlja Pozitiva iz Nove Gradiške. Također imaju predavanje Proaktivna skrb o mentalnom zdravlju pomagača. 21.11. ponovo naša služba u suradnji s Osnovnom školom Vladimir Nazor za učitelje i stručne suradnike predavanje Nove droge. 27.11. javna tribina koju organizira zajednica klubova liječenih alkoholičara Brodsko-posavske županije o ovisnosti mladi. S više aktivnosti uključio se i Centar za informiranje i savjetovanje u karijeri. Zatim 17. Centar za informiranje i savjetovanje u karijeri ili CISOK. Poznati Hrvatskog zavoda za zapošljavanje ima debatu utječe li konzumiranje opojnih sredstava na učenje i radnu sposobnost. 7.12. radionica upravljanje stresom koji donosi nezaposlenost. Aktivnosti se provode u cijeloj županiji. 11.12. županijski stručni skup voditelja školskih preventivnih programa koji će se održati u Novoj Gradišci. 12.12. ponovo predavanje za učitelje i stručne suradnike u suradnji sa školom iz Orijovca, osnovnom školom Stjepan Ilijašević. 13.12. predavanje udomiteljima moderne ovisnosti koje organizira Centar za socijalnu skrb Nova Gradiška. U sklopu ovog mjeseca najavljen je i 5. Brodski simpozij o alkoholizmu, kockanju i modernim ovisnostima koji je prepoznat i na nacionalnoj razini. On se ove godine održava od 7. do 8. prosinca. Ono što je novo da je Hrvatska liječnička komora ocijenila ovaj seminar kao tečaj prve kategorije i on u tečajima trajne izobrazbe donosi dosta bodova i liječnicima, ali i druge komore će bodovati taj tečaj za psihologe, za socijalne radnike i slično. Po prvi puta održava se u suradnji s Medicinskim fakultetom u Osijeku uz pokroviteljstvo Ministarstva zdravlja. Na simpoziju će sudjelovati uz organizatore i predavači s Edukacijsko-rehabilitacijskog i Pravnog fakulteta u Zagrebu te psihijatrijskih bolnica. Na taj način ćemo progovoriti o modernim ovisnostima. Biti će tu i predstavnici Ministarstva unutarnjih poslova, zapravo jedan širok dijapazon predavača sa različitim edukacijama i različitim pogledima na ovisnost i na prevenciju ovisnosti, što zapravo pokazuje da je ta nekakva borba zapravo jedan multidisciplinarni pristup poželjan i potreban u dobivanju boljih rezultata. Tu su i dani otvorenih vrata zavoda od 27. do 8. prosinca u službi za epidemiologiju te kliničku mikrobiologiju. Moći učiniti besplatno testiranje na hepatitis B, C i na HIV. Podsjećam, 1.12. je svjetski dan obilježavanja borbe protiv HIV-a AIDS-a i smatrali smo prigodno da bi to bilo potrebno obilježiti i na ovakav način, a na taj način ćemo pružiti priliku onima koji za to imaju potrebe da se mogu besplatno testirati na hepatitise B i C te na HIV. Oko 250.000 ljudi u Hrvatskoj ima problema s prekomjernim ispijanjem alkohola, no ukupan broj ljudi pogođenih alkoholizmom puno je veći jer utječe na okolinu, prijatelje, suradnike. Široko su raširene i ovisnosti o drogama, a u posljednje vrijeme se više u kockanju te igrama na sreću. Sve ovo govori o važnosti programa Mjeseca borbe protiv ovisnosti.